don't. Stotine tisuća, milijuni migranata koji čekaju na vratima Europe i koji danas dolaze iz Bliskog istoka ili iz azijskih zemalja, su više migranti koji su prouzročeni, njihov dolazak je prouzročen u stvari kriznim zarištima i ratovima. Međutim, dugoročno gledajući, nema nikakve dileme da građani Afrike žele u velikoj mjeri doći u Europu. I zato snažno podržavam ovaj Europski uzajamni fond za Afriku, jer vjerujem da upravo koncept koji je izložen, kojega je gospodin Corrao izložio u 7 točaka, ali želim naglasiti točku dugoročnosti ovoga projekta i cjelovitosti ovoga fonda. Cjelovitost na način da se zaista pomogne svim ključnim zemljama, ali dugoročno. To je koncept koji moramo ići i zato sam jedan od onih koji ovdje zaista želim snažno izraziti podršku ovom fondu.